Mir Božji, Hristos se rodi. Čestitam vam, dragi moji, Božić, Hristos se rodi, rodio se onaj koji nas je spasio. I mislim da je to dovoljno, jel, za radosnu vijest. I mislim da je dovoljna sama pomisao da kako bismo dopustili toj radosnoj vijesti da nas vodi i sada i uvijek. Neka vas uvijek nosi ta radosna vijest. Rodio se onaj koji nas je spasio i ako uistinu živite vjeru, onda je to u biti dovoljno. Zato što, dragi gospodin Krist je u nama kroz ljubav. Ljubav koja je u nama, to je ono što je božansko u nama. I ja vam na ovaj veličanstveni dan želim da uvijek njegujete tu iskru života i to božansko koje je u vama. Da ne zaboravite, nikada ne zaboravite što nosite u sebi. Ma koliko možda nekad i posustali na tom putu, ma koliko možda nekad bili i umorni, ma koliko nekada bili obeshrabreni. Ne zaboravite što nosite u sebi. A u sebi nosite čistu ljubav koja nam je darovana. Budite zahvalni za sve darove, za danas i uvijek. I nemojte zaboraviti, kada damo ljubavi da nas vodi, onda uvijek stignemo na pravo mjesto. Neka vas uvijek ljubav vodi, neka vam je blagoslovljen ovaj veliki, veliki blagdan, neka vam je srce puno, neka ste okruženi veseljem, neka vam je sve onako kako ste željeli. Mir Božji, Hristos se rodi.